Čuda lit već nisam pravo jugo čuja kako vrta i kuha u moru, kako šviče i mlati i vlada, valja vale visoke ka goru podlokiva skase i mulje spod grada. A ja bin se rada po jugu na more vrnuja. Po jugu je more sa svim drugače. Ni milo, ni glatko, ne smije se slatko svake novem poznancu. Po jugu more grmi, mlati i plače, tuče po bandah, priko brodi skače. O, judri more, šumi sve jače, pivaj tužnu pismu meni i zagnancu. Kad tako prid zimu more si puno jada, sve bi žio tebe. Ni viditi ni derih gospodske kostime, ni fine kapeline. Sveča je prisno, slabo i pre srca sad o tebe zebe. I kad rivo od jarboli i pinuni puca, samo junaki kim delo ni parada, biju se s tobom pre straha od vitra, dažda i grada. Sve su jahte se skrile, svih je športisti nestalo. Plaže su prazne, pusto i golo je žalo. Sad samo putuju mornarske bracere, mučno prolaze kroz dažde i nevere. Za malo palente, za ridak šoldin, rišćaju na jugo, podnose grbin. Kad jugo zakuha more grede, sve bliže visoko se diže, sve do vrtli dosiže. I meni postaje dražje i milije, kad šumi prezmira i daš po njen lije. Kraj mora i na moru ustaju tad samo njegovi. I ja bin rad bit sad z ocona provi, da čujem mu glas kako zapovida i psuje. Lip je život samo ontar, kad se prestrah žrtvuje. Ne znam, vjerojatno znate priču kako je tata počeo. 38. godine u Beogradu raspisana je audicija za nove mlade glumce. Njemu je došao Mate Balota i rekao je: Zvanić, brzo hodi, brzo. Kaže, promtaj nešto, idi na audiciju. Ma tata nije htio, kaže, mislio da to nije za njega. Međutim, spremio je njegovo jugo i primili su ga. 38. godine u Narodnom pozorištu u Beogradu. Onda je otišao u Kragujevac pa u Šabac. Tamo je upoznao moju majku. U Šabcu? U Šabcu, da. Jer on je režirao predstave, a mama je bila u jednoj amaterskoj družini i zaljubila se u mladog plavokosog, neobičnog za tamo one prostore. Prilikom jednog susreta ovdje u Ratnju, mi Mate pozvao me da vidim njegovo ognjište. Sjeli smo ovdje, baš kraj ovog ognjišta, sjeli smo svaki na svoju stranu. Nismo mogli ni jedne riječi smoći. Šutjeli smo jedno pola sata i kad smo došli van, pokojni Mate mi je rekao: Zvanić moj, sve sam te razumija, čas si mi rekao tamo na ognjišću. Bilo mi je teško na tom ognjišću, sjetio sam se nekih njegovih stihova koje on posvećuje baš ognjišću. I on kaže u tim svojim stihovima ovako: Želija sam biti vajk tako meš vami, a zna sam da već 20 lit u zavut me staro ognjište nazad mami. Ti ne znaš i nećeš nikad doznati kako misli bole, kako niš na svitu ne more biti u noćaj mati i kako za ognjištem mi izgubimo sve. Gledam ovdje u ovom kulturnom vjesniku
Bože moj, koja su to vremena bila, 81. je to čak, jel? Da. Sjećam ga se dobro kad je izlazio tu i kaže u ovom kulturnom vjesniku kako je Barba Ivo Erman u svome aktivnom glumačkom radnom vijeku odigrao u 35 godina oko 250 uloga u više od 3000 odigranih predstava. I to sve onaj krug što smo rekli, Zagreb, Subotica, Beograd, kasnije Šabac, Pula i one puste turneje i tako dalje. U Pulu je došao 53. godine. 53. godine, kažem, na nagovor gospodina Lazarića pokojnog, došao je u Pulu, nije znao da li će ostati, vuklo ga je da se vrati. Međutim, sam znam da je otišao sa 11 godina, je otišao iz Istre, da je zadnji put vidio i oca i majku. Puno se toga promijenilo, nije znao da li će se snaći. Ali je rekao da će pokušati, međutim, čim je kročio u Pulu, naravno, osjetio se da je doma. I kaže ovdje, prva predstava koju je u Puli odigrao te 53. godine kao profesionalac i kao prvak Istarskog narodnog kazališta, ili bila je Budakova Mećava. A kronika kaže da je zadnja profesionalna njegova produkcija bila u Puli, Dioklecijanova palača Antuna Šoljana u listopadu 71. godine. I tako je taj životni put na daskama, koje je također živo znače. Da, to sam vam ovdje, recimo, vidite ovo što gledate, to je kulturni vjesnik. U njemu je gospođa Jelena Lužina, to je, mislim, da je jedan od zadnjih intervjua što je napravila sa tatom. Nećete vjerojatno to moći se snimiti. To je u onim kratkim crtama njegov život, odnosno kako je počeo govoriti balotine stihove. Balotine stihove, on je govorio još i u Zagrebu sa gospođom Marijom Crnobori. Zajedno su govorili te stihove. Tata je tu balotinu, jednu recitaciju, jednu pjesmu u Novom Sadu govorio na nekakvom, ja ne znam, studenti su ili ko je to bio, ne znam točno. Ovdje negdje sve imam napisano, mogu i pročitati, ali dobro, nije ni bitno. Gospodin Mijo Mirković odveo ih je u nekakvu, mi bi rekli, oštariju, oni su rekli u kafanu, gdje je tata nastavio govoriti stihove i odjedan put je taj gospodin zaplakao. I tata dođe kod njega i počne mu pričati o Miju Mirkoviću, Mate Baloti. U stvari, on nije znao Mijo Mirković, to mu je bio pseudonim. I ovaj reka, ma taj vraži Balota, to sam ja. I tako počinje njihovo, u stvari, prijateljstvo i, da tako kažem, pokroviteljstvo Mate Balote nad tatom. To u stvari bilo 1933. godine kada su istarski akademičari iz Zagreba gostovali u Subotici i tom prigodom izveli dramu Za našu grudu. Evo, gospođo Dubravko, ovdje donio sam vam za uspomenu na oca jednu stvar iz prve ruke, što bi se reklo. Ovo je kopija jedne stranice emigrantskog istarskog časopisa Istra, broj 47 iz 33. godine. I tu je pjesma Mediteranci u Panoniji, koja posjeća na onaj prvi susret kad su se u Subotici upoznali Ivo Erman i Mate Balota, odnosno Mijo Mirković, kad je on recitirao njegove pjesme, ne znajući još koje, spominjući stalno Balotu, a ovi su njega predstavljali kao Mirkovića. Dok Mijo Mirković. Dok tamo u dalmatinskom podrumu, koga je vodio jedan čovjek sa Prvića, Tomo Parun, Baloti nisu potekle suze i rekao je tada mladom Ivi Ermanu, jer između njih je ipak razlika bila prilična. Barba Ive je 12. godište, a Balota je 98. znači 14 godina. Rekao, evo, jasno ti taj vraži Balota, ono što ste rekli. I to je ta pjesma o Mediteranci u Panoniji, gdje je opisana ta njihova subotička avantura. A ovdje u postskriptumu vidi se lijepo, posebno je nekoliko stihova Mate Balota dodao za Ivu Ermana, koga je od tada počeo zvati Žvanić, i kao takav on je ostao njegov intimni prijatelj do kraja života.
A iduće godine, evo, u broju 21 tog istog časopisa, odnosno tjednika Istra, Mate Balota je Ivi Ermanu posvetio cijelu jednu pjesmu i to sa punim imenom gore na raskršju Žminju Ivanu Ermanu, i ta je pjesma tako i ušla u Dragi kamen i ostala do dana današnjega. Mate Balota je malo pjesama posvetio koje su u Dragom kamenu, kao što je Ivanu Ermanu, što je značilo jedno iskreno i trajno prijateljstvo. Moja mati je bila velika sirota. Tu ju je zemlju kopala, tu je pode je prala. Sva svoja lita od kih dala je od svoga života i malo po malo sve je drugim razdavala. I meni je čuda dala, a ja sam njoj malo vrnuja. Daleko je ona od mene, sama prezninega svoga. Da prosi ča od bližnjega, ki zna ko ki bi je čuja. I kad bi Boga molila, Bog bi druge pomoga. Uz ovaj glumački poziv, recitatorski i sve te stvari koje je radio, vaš otac, Barba Ivo Erman, se cijeli život praktički bavio i slikarstvom, što je malo ljudi znalo. Da, to je njegova neostvarena ljubav. Tata je naslikao za svoga života, mi smo izračunali otprilike 3000 slika. On je te slike zvao kičevi, jer on je smatrao da nisu dovoljno vrijedne da bi se pokazivale ljudima. Međutim, mi smo živjeli od tih njegovih kičeva slika. Evo, napravio, mislim, da bi bio možda jednog dana jako sjajan portretista, da je, naravno, učio. Ovo je također jedan od portreta kojeg je otac vrlo uspješno napravio. Ne znam, to će se sjećati jako, jako stari naši sugraćani, a možda ni neće. Pokojni Dobrica Milutinović, poznati jugoslavenski umjetnik. Mislim da je slika nastala 39. godine. Rađena je na običnom papiru vodenom bojicom koju je kasnije impregnirao sa uljem. Ovdje, novim. Da, to su slike mene i moje pokojne majke. Da, a ona, molim? U Puli napravljena. Da, to je 67. godine rađeno. Da, ono je tata napravio Žminj, to je njegovo rodno mjesto, grad Žminj. A kako je te slike plasirao koje je 3000 skoro napravio? Tata je svoje te slike prodavao, odnosno noću kad bi se vraćao iz kazališta, naslikao bi na platnu ili na lestonitu i onda je prodavao u staklari. Jednoj gospodin pokojni Wurster je bio vlasnik te staklare. U Puli, da, u Prvomajskoj. Međutim, ako je slika bila mokra, onda bi tata dobio manju cijenu, jer slika kao nije dovoljno vrijedna jer je mokra. Poslije su tu saklaru naslijedili braća Srbo i ne znam, sad se ne mogu sjetiti kako se prezivaju. Oni su, znači, taj biznis sa slikama nastavili. To su kupovali ljudi koji su, recimo, uglavnom bili, živjeli su vani. Onda su željeli imati nekakvu uspomenu i to mi je bilo najjeftiniji poklon da nekome odnesu u Australiju, u Ameriku. Moj bratić je, recimo, u Melbourneu, kod jedne obitelji, vidio jednu sliku i kaže, otkud vam ta slika? Pa kaže, to smo dobili. I on u uglu slike vidi Erman. Od uspomena na očev rad, pogotovo na recitacije, osobito Balote, recimo, imate li nekih tonskih zapisa? Tonskih zapisa je bilo dosta. Ja sam to imala na jednoj velikoj magnetofonskoj traci, koja, nažalost, nije na vrijeme presnimljena, tako da se poslije više nije moglo upotrijebiti. Tata je za Jugoton snimio ploču stihova Drage Žervea, kompletnu ploču. Ja sam pokušavala u nasljedniku, to je Croatia Records, kod njih naći tu ploču, međutim, nisam uspjela. Na Radio Puli postoje
mnogo snimaka jer tata radio, to znate, kao Franina. Bio je prvi Franina i mogu reći jako dobar Franina, odnosno to je bio dio njegovog habitusa, dio njega. A ovo za vrijeme rata dobio je jedan neobičan zadatak. Neobičan zadatak. Gospođa Mira Stupica, glumica Jugoslavenskog dramskog pozorišta, bila je gospođa koja je uvijek pazila na svoj izgled i željela imati čarape. Nekad su čarape se nosile sa crtom od traga, s obzirom da čarapa onih finih svilenih nije bilo, a otac je imao sigurnu ruku, onda je on na golu nogu iscrtao Miri Stupici crtu i ona je imala perfektne čarape. Vrijeme je prošlo, nema Balote, nema Ive Ermana. Ja sam se odavno nadao i predlagao da bi u Puli, pogotovo sad kad su ispražnjene one likovne djelatnosti galerije, jedna od onih prostora mogao nositi ime, recimo naziv, scena Ive Ermana. Šta kažete o tom? Dobro, ne moramo ići tako daleko, ne mora biti scena Ive Ermana, ali mislim da bi barem u fojeu tog našeg kazališta mogle stajati fotografije sa glumcima koji su nekad radili u kazalištu, koji su, da tako kažemo, stavili velik dio svog života tamo, truda, znoja. Ja se sjećam kao dijete, mislim, mene to tada nije strašno zanimalo, jer vi kad ste mali, ne mislite da će vam otac se razboliti tako da nećete moći više s njime komunicirati. Ali sam dosta vremena provodila u kazalištu, osjećala na njegov miris tog kazališta. I znam da je tata bio jako vezan za to kazalište. Volio ga i predano radio. Nikad se nije desilo da je otišao nespreman. Tekst je naučio, ja mislim, prvi. To ne govorim sa 100% sigurnošću, ali gotovo sam sigurna da je tako. Ujutro bi odlazio oko 10 sati ujutro u kazalište. Vraćao se kasno noću, kroz prvu majsku. Tako da, moja neka sjećanja uz to kazalište, vezana su uz to njegovo učenje, uloga koje je prepisivao, tako je učio tekstove, prepisivao je. Pišući, prepisujući tekstove, to su bile bilježnice i bilježnice njegovih tekstova, na taj način je učio. Ovo su fotografije, jedan dio, recimo, naš privatni život. Tu je otac koji isto govori čakavske stihove negdje u Raklju. Razne uloge, razne predstave, Vine tu. Ovo je Velo misto koje je snimao za Hrvatsku radioteleviziju. Roditelji moji ispred naše starog stana na Trgu Republike, kod općine Vječnice, to znate gdje je. Ovo je tata zatkaštela u Žminju sa Oliverom Mlakarom kao Franina. Govori stihove, odnosno osvrt na događaje u Žminju. Ovo je također fotografija iz serije Velo misto. Tu su Karlo Bulić, Boris Dvornik, Antun Alis. Ovo je gospodin, ne mogu sjetiti kako se zove. Ovo je moj tata i Fabijan Šovagović. I ovo je, mislim da je ovo negdje dali iz Kragujevca ili iz Beograda, nisam točno sigurna, to je fotografija dosta stara, negdje 39. godine. I gore je Kralj Lir sa Peročevićem i još, evo, ne znam kojima. Ovo je tata, evo, na škalinama ispred našeg stana, Žminj, moja majka i ja. A ovo su otac i majka na proslavi maminog rođendana. Ovdje vidimo jednu od rijetkih karikatura moga oca koju je napravio scenograf Istarskog narodnog kazališta gospodin Šandorov 69. godine. Mislim da ocrtava baš moga oca onakav kakav je bio, to jest njegov karakterističan stav ispred mikrofona, leptir mašna, nezaobilazna i naočale i naravno odijelo.
Iz Kumićeve, nakon očeve smrti, vi ste došli ovdje u Ližnjan. Vidimo sa vašeg balkona prekrasni pogled prema Kvarneru, Marleri. Vjerojatno je na vašu odluku da dođete u Ližnjan utjecala je činjenica da ste i s ocem ranije često navraćali ovdje kod prijatelja. Pa dobro, može, to je, može se neka viša sila, da tako kažem, uplela. Ja sam sadom dolazila kao dijete kod Ljube Tadića. Tu je imao i prijatelja. Tako da sam, ali ne znajući, to je kasnije vjerojatno sam došla do tog zaključka da je možda nešto u tome. Ja sam odlučila otići iz onog stana jer me sve, da tako kažem, podsjećalo na moje roditelje s kojima sam živjela skoro 50 godina. Tako da sam evo završila u Ližnjanu. Ližnjan je prekrasno staro ribarsko mjesto. Volim prirodu, volim šetnju. Tako da sam se ovdje zaista snašla, odnosno lijepo mi je. Sipe piva. Kada stepli podne u anguštu strane, kad gori kamenje uza more, tad zapiva sipe u pol gore da ga čuju drage na sve strane. Drugi trudnik trudan u podne počiva, sipe trudan u po boka piva. To je pisma ditinstva v delu, mladosti mež voli i muke u kavi, njegovega truda i kratke ljubavi. Sada piva, neka čuje svit u našem selu da je sipe bisan kako vezan bak, mada još je tote i da je junak. I sipi nega grla pucaju puške labinske kad je on volar, rudar, se tuka za slobodu da bude na svojem gospodar i da očuva grudu zemlje slavinske. Iz pisme njegove struja se rašina dere, šviću vitri i mlate po moru nevere. A sipe gleda u magli slike dela, junaštva, boja i smrti. I niga strah od tih krvavih sadašnjih i budućih puti. Kada ga slušan u podne, kako je mračan, ma lipi, želim samo jenu. I mati tako 100 milijardi sipi. Cijenjeni gledalci TV Nove, subota je poslije podne. Mi smo u Ližnjanu, upravo po povratku od gospođe Dubravke Erman, gdje smo razgovarali o poznatom istarskom glumcu, prvaku Istarskog narodnog kazališta Ivi Ermanu. I sad smo ovdje ispred ove zgrade, vidite, to je sjedište općine Ližnjan, komune di Lizinjano. A Ližnjan je jedna od 31 istarske općine, jer Istarska županija ima 10 gradova i 31 općinu. A ovo ovdje za nas je najmlađa pošta u Istri, odnosno poštanski ured. Do sada, do prije dva dana, Istra imala 73 poštanska ureda i onda je općina Ližnjan kao posljednja od onih 31 dobila svoju poštu, odvojila se od Medulina i evo je ovdje. To je takozvana Maticeva kuća. Tu je donedavno bio turistički ured. Sada je pošta i poštanska banka. Prije 3 dana tu je bila svečanost. Poštu je otvorio prerezavši vrpcu najstariji Ližnjanac Mate Milošević, koji je prešao 90. Posvetio je ližnjanski župnik velečasni Grah. I prvu pošiljku načelnik općine Ližnjan, gospodin Ševerlica, uputio je u Zagreb Draženu Ladiću. A onda je krenulo na opće zadovoljstvo i Ližnjanci više ne trebaju ni u Medulin, ni u Pulu, ni predati poštu, ni podignuti novce. A šta ova pošta za ovaj Ližnjan
odnosno općinu Ližnjan znači i što se sve u međuvremenu dešavalo ovoga proljeća, čućete iz kratkog razgovora s načelnikom općine Srećkom Ševerlicom. Gospodine načelniče, ovdje je pošta. Dobili ste i svoj poštanski broj. Što to za ovu malu jedinicu lokalne samouprave znači? Ja ne znam koliko, što bih rekao. Ili jednostavno to znači beskreno, beskreno puno. U ovih zadnjih 14 dana, zato sam rekao i zadnji puta, u stvari kad smo otvarali ovaj poštanski ured Poštanske banke i Hrvatske pošte, da treba biti upisano zlatnim slovima u povijest ovih općine Ližnjan, odnosno ovih 16 godina nastanka općine Ližnjan. S ovim ovdje, sa dva šaltera, jednostavno smo zaokružili jednu cjelinu, jer kad kažem na cjelinu, to je ono da žiteljima općine Ližnjana, pogotovo za sada naselju Ližnjan, smo riješili apsolutno sve one osnovne uvjete za život, a to znači otvorili ordinaciju obiteljskog liječnika, stomatološku ordinaciju, otvorena je apoteka, sada otvorenjem ove pošte i banke, jednostavno sve one potrebe za koje su do jučer morali ići, ne znam, u Medulin ili Pulu, danas to mogu obavljati upravo ovdje u naselju i općini Ližnjan. Općina Ližnjan, osnovana prije 16 godina, među istarskim jedinicama lokalne samouprave po mnogo čemu je jedinstvena. Iako ima najatraktivniju obalu, pogotovo na ovom kvarnerskom istočnom dijelu, u općini Ližnjan trenutno nema niti jednog komercijalnog objekta, uglavnom privatni smještaj, nešto malo kampiranje. Da, točno je. Mislim da jednostavno općina Ližnjan sa 28 km svoje obale, na kojem nema apsolutno nijednog objekta, nema nijednog kampa, nema nijedne postelje ili ležaja, jednostavno je postala atraktivna. Mi smo do jučer na neki način bili, ne na neki način, bili smo jednostavno spriječeni da neke stvari se dešavaju. Danas uz pomoć ljudi, da ne kažem, uspjeli smo riješiti taj problem. Pred općinom Ližnjan su veliki trenuci razvoja, stvorili smo temelj, ili smo isto tako donijeli taj prostorni plan, koji je onaj osnovni, temeljni, fundamentalni dokumenat koji nam omogućava danas ovaj razvoj apsolutno svim domenima od gospodarstva, turizma, poljoprivrede, ribarstva i jednostavno možemo se razvijati. Tu je upravo ta Marlera, gospodin Ladić i GTC grupa će odigrati jednu značajnu ulogu koju su nam i pomogli da se te neke stvari riješili. Da nije bilo tog projekta, vjerojatno mi danas ne bi imali prostorni plan ovakav kakav imamo ili ne bi imali motiva se suprotstaviti MORH-u da sa čime bi išli prema MORH-u. Mi nešto zamišljamo. Ne, imali smo gotov projekat, imali smo načelnu dozvolu, upravo taj projekat koji je od državnog interesa izgradnja golfa i upravo na njega smo se, da tako kažem, zakačili i riješili problem da taj projekat danas može krenuti. Isto vremeno kad smo mi riješili taj problem, riješili su i oni taj problem, tako da svi problemi koji su bili vezani za izgradnju golf igrališta tog projekta su riješeni. Tako da možemo očekivati da će taj projekat vjerojatno krajem ove godine ili tamo negdje u jesen ove godine krenuti. A što on nama nosi, to je jednostavno, nosi nam ono da mi možemo danas razmišljati apsolutno o svemu. Jer to će biti prihod općine samo kroz onaj komunalni doprinos koji će oni platiti. Ne smemo zaboraviti da smo tamo jednostavno sudskim putem i dobili 3 hektara građevinskog zemljišta upravo u obuhvat golfa sudskim putem, postupcima smo to riješili. Prema tome, to su prihodi koji ćemo vjerojatno već ove godine osjetiti, a da ne kažem sljedećih godina kod samog izgradnje golf igrališta, ali to ćemo isto tako osjetiti i kad taj golf krene i bude u funkciji, ili jednostavno od svih onih davanja koji će, preko 200 radnih mjesta će se tamo otvoriti, znači prihodi od poreza na dohodak, poreza na dobit, jer ja vjerujem da će taj golf jednostavno ipak poslovati bez obzira koliko mi pričali ili koliko je on perspektivan financijski, ali mislim da on ima šanse, pošto će se tu moći raditi bukvalno cijele godine. Znači neće to više biti onaj neki sezonski turizam, nego jednostavno će to biti elitni turizam koji može trajati cijele godine. A s jedne strane, a s druge strane, danas možemo razgovarati i o marini, koja je isto tako u tom ovom dijelu, koja je isto tako MORH na neki način kočio. Danas je i ta priča otvorena. O tom potom, to će možda biti daleko lakše ili jednostavnije riješiti, jer budemo saznanja da je
to zemljište gdje je marina pretežno vlasništvo općine Ližnjan. Tako da pred ovom općinom je jednostavno jedna sjajna budućnost i ono što ja kažem, vrlo brzo ćemo mi biti jedna od prepoznatljivijih općina što se apsolutno svega tiče, znači turizma, da ne govorimo što to nosi ono uređenje onih svih onih prostora, ono što nama treba, od vrtića, škola, infrastrukture, što nama ovaj danas fali. Iako su mi napravili velike korake u tom ovaj pogledu, u ove zadnje 4 godine, promijenili imidž, promijenili izgled, ali mislim da još uvijek ima toga što moramo napraviti. Da ne spominjem kanalizaciju za koju radimo idejni ovaj projekat i sama ovaj, ta kanalizacija, taj idejni projekat, znači kanalizacija je samo za naselje Ližnjani u dužini od 20 km. To treba ovaj, jednostavno isfinancirati. O tome ne bi mogli sanjati ili mogli bi samo sanjati u stvari da ne krećne ovaj projekat, a mi danas možemo to i vrlo brzo i realizirati. Zbog gledalaca TV Nove, da kažemo samo jedan podatak, investicija u Marleru cijeni se otprilike na 100 milijuna eura. 100 milijuna eura, iako ja vjerujem da će to biti ovaj daleko i više. Ali to ćemo vidjeti kad budemo ovaj dobili točno ovaj i same projekte. Znate, ovdje se gradi jedan hotel Hyatt, 5 zvjezdica. Znači, to je ekskluzivni hotel. Mi imamo od njih čak jednu ponudu da već danas ovaj, nađemo 20-30 mladih ovaj, ljudi koji bi oni poslali na školovanje. Znači, godinu dana da idu se školovati ili na tim. U takvim ovaj, objektima jednostavno ne može se raditi bez ipak znanja, da tako najjednostavnije kažem. Znači, od obrazovanja, jezika, poznavanja rada na računalu i te ljudi su oni spremni financirati, poslati ih po cijeloj Europi da se školuju, da bi oni sutra mogli raditi u takvom jednom ovaj, reprezentativnom ovaj, hotelu. Ova općina uz ove prirodne pogodnosti koje sada pomalo dolaze do izražaja i vjerojatno će biti oskočna daska za ubrzani razvoj, ima i druge pogodnosti ovdje, primjerice ovdje su milenijski tragovi civilizacije, života kvalitetnog i koje čega drugo, znači praktički od pamtivijeka kako je čovjek prohodao definitivno što se vidi gore u Šandalji, ili ovdje se kvalitetno živjelo od poljoprivrede, stočarstva, trgovine, prema tome stvari se vraćaju na svoje. Stvari se vraćaju na svoje, ali stvari se, sad će se još više, da tako kažem, aj vratiti na svoje. Ako se ovaj, sjetimo da je naša škola, područna škola Ližnjan, prva područna škola u Republici Hrvatskoj koja je dobila zelenu zastavu kao eko škola, da ovaj, mi danas već i bili smo u posjet predsjedniku Mjeseću, ja to moram ovaj, naglasiti da smo organizirali taj posjet zahvaljujući tome što je ta škola zajedno sa svim onim djelatnicima tamo posebno pozdravio i pohvalio Dubravku, našu ovaj, učiteljicu. Ti klinci su otišli tamo i upravo zahvaljujući ovaj, tome mi danas ćemo na taj način ćemo mi to dalje nastaviti ovaj, valorizirati, da tako kažem. Mi imamo sreću da imamo tu ovaj, obalu koja je nedirnuta. Imamo sreću da imamo taj Šandalj, da imamo Nezakci, imamo Sveticu. Te prostore treba jednostavno valorizirati. Sada jednostavno ćemo to moći učiniti, ono što do jučer nismo mogli. Uvijek se sve svodi na kraju krajeva financije. Kako doći do, kako urediti onaj Nezakciji, kako ovaj, onu cestu napraviti, kako doći do Svetice, kako doći do, ne znam, Marlere ili do Kargadura. Prema tome, uvijek je novac bitan. Mi smo se u ovom trenutku jednostavno bili koncentrirali da riješimo onu infrastrukturu da za život, ono što ljudi, gdje su ljudi bukvalno ono cijelu godinu žive, radi, da im te ceste, voda i tako dalje, javna rasvjeta da se napravi. Sad smo na neki način odmaknuli se od tog centra, svih naših mjesta, osim u Ližnjanu gdje sad ide jedna velika ovaj gradilišta, znači taj Smiljevac koji je nama jednostavno, da tako kažem, ne trn u oko, ali jednostavno nije se mogu riješiti upravo zbog toga što nismo imali taj prostorni plan koji smo jučer ovaj, tako reći, donijeli i sada se kreće, evo mogu reći jedno 4 km ovaj, ceste će se rade projekti da to bude ovaj, sve kompletno ovaj, gotovo. I odmaknuli smo se od naselja. Sada idemo prema upravo ono što smo sada ovaj, govorili, doći do Kargadura, omogućiti ljudima ovaj, da dođu do Kargadura, do crkve Majke Božje od Kuji. To ćemo već ovog ljeta ovaj, početi raditi. Napravili smo jedan program da ćemo već ove godine, odnosno ovoga ljeta, ove sezone, neke stvari ovaj, pokazati našim gostima.
Tako da će općina Ližnjan praktički svojim žiteljima nuditi jednu kvalitetu koja može konkurirati ne samo susjednim općinama, nego možda i Puli. Prema tome, bit će priliva i više. Biti će priliva, ja stojim čvrsto iza toga da će Ližnjan biti kompletna općina, će biti jedna najjačih općina u Istarskoj županiji. A Ližnjan će biti jednostavno jedan mali gradić neprepoznatljiv za sada, za 4 godine, i kažem za 4 godine je ono najduži rok. Već u toku ove godine, sljedeće godine će Ližnjan već dobiti onaj svoj pravi izgled onako kako to treba izgledati, kako ja to vidim, da tako kažem. Jer samo, vjerojatno ćemo i ove godine krenuti sa 2 ceste koje će promijeniti imidž Ližnjana. To je ova zaobilaznica Sabirnica, takozvana naša, od igralište prema centru. I ono raskršće kod restorana Galiole prema Punticama, odnosno prema uvali Kuje i prema Marleri. Sa te 2 prave prometnice, sa svim onim što dođe, jednostavno Ližnjan će već promijeniti svoj imidž. I onda dolazi samo ono rješavanje Smiljevca i ovih, da tako kažem, ulica koje su važne, ali su malo sa strane, onda je nama to lako jednostavno riješiti. Ma ne govorim da nam isto tako jedan od tih planova, ta izgradnja te kanalizacije, jer jednostavno mislim da bez toga više nećemo moći. Pogotovo zato što smo općina od državnog razvoja koja je donijela prva tu zelenu agendu u Republici. Znači, od 15. ovoga mjeseca, to je travnja, općina Ližnjan više nije dolje sa Medulinskom poštom, ovo je broj 52.204. To je bilo simpatično, evo, moram reći, kad sam pregovarao i razgovarao sa ljudima iz Hrvatske pošte i Hrvatske poštanske banke, znamo da je to jednostavno, danas se ti uredi zatvaraju, a mi smo ga danas otvorili. Čovjek mi je rekao, evo da budem iskren, kao s kojim vi entuzijazmom govorite o tome da jednostavno vi zaslužujete tu poštu. I ako to Zagreb i upravo ne dozvoli, vi ćete ipak imati. I onda se ja nakon toga došao, onda se ja tako se malo šalio pa sam rekao, ali mora biti jedan broj veći od Medulina. Ne, oni imaju 52.203, neka mi imamo barem 52.204. To sam rekao više ovako u šali, jer meni je Medulin inspiracija, da tako kažem. I kad je došao ugovor da potpišemo taj ugovor, stvarno sam pogledao, naš poštanski broj nosi 52.204. Ispalo je tako, ali ispalo je stvarno ispalo je stvarno strašno i sve simpatično, da tako kažem. Što nosi ovo? Pa nosi upravo ovo što sada, evo, ova 2 dana koliko posluje naša pošta banka, u razgovoru sa djelatnicima, vidim da su ljudi zadovoljni, da ljudi dolaze, informiraju se, da su već mnogi prebacili svoje račune upravo na poštansku banku, prema tome dali smo još onaj kvalitetni sadržaj. Naši umirovljenici, građani morali su ići u Medulin ili u Pulu. Danas više to ne more. Da li neko je išao pješke, neko je išao autobusom, ali danas jednostavno rješavaju sve svoje probleme upravo ovdje. Ne samo ljudi i građani, nego jednostavno i firme, koliko znam, i firme se prebacuju ovdje. Prema tome ova pošta jednostavno će funkcionirati, banka funkcionirati, ja mislim sasvim, a svakim danom sve više i više. Cijenjeni gledalci TV Nove, ovdje na trgu Forum, odnosno pjaca Foro, kako se kaže još, ispred zgrade broj 5, u koju je došao 53. godine naš poznati glumac i interpretator čakavske poezije, osobito Balotine, Ivo Erman. Želim vam dati informaciju da je ova naša emisija u ovom ciklusu na neki način zadnja, jer slijedi jednomjesečna stanka do 23. svibnja, kada ćemo se ponovo vidjeti, jer kao što čitate, čujete i gledate, počela je predizborna kampanja za jedinice lokalne samouprave i ovdje na ovome trgu također krenut će jedna bitka, zapravo već je počeo stampedo za ovu gradsku palaču koja je tu ispred nas. Vidjeli ste koliko ima listi, traže od vas potpise, provjeravaju. Međutim, mi se nadamo da će u narednom mandatu neke od tema, odnosno od pitanja ili problema koje smo načeli u ovoj našoj emisiji biti riješeni. Primjerice, da će Mate Balota konačno dobiti spomenik, da će Janku Vukoviću pod Kapelskome vratiti ulicu,
da će Ivo Erman, ovaj glumac kome smo posvetili ovu emisiju, konačno dobiti ulicu, a i prije toga mandata novoga i prije završetka izbora u kazalištu bi mu mogli postaviti portret, ne samo njemu, nego i njegovim kolegama koji su u tom kazalištu, Istarskom narodnom kazalištu, igrali na tisuće uloga. Dakle, vidimo se za mjesec dana, 23. svibnja, ja sam skinuo naočare, sunce je jako, krenulo je tako, međutim po protokolu na neki način ne bi trebalo držati naočare, ali vidjeli ste sva što se dešava, ja vas pozdravljam i poručujem izađite na izbore, svakako izađite na izbore i glasajte po svome uvjerenju, a kasnije ako budete ikako mogli utjecati, nastojite da ovo što sam malo prije spomenuo, da se to i realizira. Jer grad bez Balotine ulice, bez ulice Janka Vukovića Potkapeljskog, bez Ive Ermana i drugih, nije to ona prava Pula, a pogotovo nije puna. Doviđenja 23. svibnja. A do tada poklanjam vam završetak kantate Roženice Ivana Matetića Ronjgova i Mate Balote, nastao 37. godine, u kome u završnici Ivo Erman recitira te čuvene stihove i ta njegova recitacija, ta interpretacija, po mom sudu, je najbolje što on učinio. Uostalom, i sami ćete se uvjeriti, još jednom, doviđenja 23. svibnja uz Roženice. Velike sopele svire već miljare lit, kroz zanje govore glasi naših starih od davne davnine. Kamo god se krenemo, oni gredu s nami, glasi crlene zemlje i krasa, glasi domovine.